Dobar dan. Ris je u Hrvatskoj i susjednim zemljama pred izumiranjem, jer su sve životinje u bliskom srodstvu. Kako bi opstao u Dinaridima, stručnjaci će u Hrvatsku i Sloveniju pustiti 14 životinja uhvaćenih u Karpatima. Time bi se dugoročno gledano spojile dinarska i alpska populacija risa. Nedavno su stručnjaci u sklopu međunarodnog projekta Life Links u Nacionalnom parku Risnjak pustili mužjaka risa, uhvaćenog u posebne zamke u Rumunjskoj. U sljedećih 5 godina planira ih se u Hrvatskoj pustiti još 3. 5 u slovenskim Dinaridima i 5 u jugoistočnim Alpama, također u Sloveniji. Risovi dolaze iz Slovačke i iz Rumunjske, znači s Karpata. Karpatska populacija je zapravo jedna vrlo stabilna, velika populacija koja broji više tisuća risova i koja si može dozvoliti, tako reći, jednu takvu donaciju. Uvijek kad radite ovakve zahvate u populaciji, znači morate osigurati tu izvornu populaciju s koje ćete dobiti gene. To ne možete napraviti iz neke male izolirane populacije jer biste ju ugrozili. Danas kod nas u Lici i Gorskom kotaru živi 40 odraslih i 15 mladunčadi risa, a u Sloveniji također oko 15. Svi su potomci 6 životinja u bliskom srodstvu. Naime, zbog prekomjernog lova, nestanka pljena i fragmentacije staništa, ris je istrebljen još početkom 20. stoljeća, te su ih Slovenci 1973. u šume pokraj Kočevja naselili iz Slovenije. Već u samom ispuštanju tih životinja ukupno 2 životinje su bile međusobno srodne i još su se međusobno parile sa drugima i svi njihovi potomci se međusobno pare. I znači tako je već 46 godina. Ukoliko su životinje međusobno visoko srodne, tad je i njihova otpornost prema nekim bolestima puno niža. Teže im je boriti se s promjenama u okolišu, poput novih parazita ili jake zime. Zbog akumuliranja određenih genskih poremećaja skraćuje se životni vijek mladunčadi i smanjuje sposobnost preživljavanja. Upravo je paranje među srodnicima glavni uzrok ugroženosti risa na ovim prostorima. Ovaj zahvat koji radimo, ispuštanje novih risova s Karpata, je zapravo takozvano osvježavanje krvi, odnosno širenje genetskog bazena, znači genetske banke njihove, koja će, znači, proširiti tu njihovu raznolikost i omogućiti puno veće šanse za preživljavanje cijele populacije. A što se tiče Hrvatskog lovačkog saveza i lovaca, apsolutno podržavamo projekat. Na kraju krajeva, ako se malo vratite u bližu povijest, 73. su upravo lovci unijeli tada u Sloveniju. Sudjelovali su i naši lovci, se smatralo će se širiti prema Hrvatskoj, prema Gorskom kotaru, što se na kraju objestinilo. Sam projekt Life Links, koji sufinancira Europska komisija, počeo je u srpnju 2017. a trajat će do ožujka 2024. U njega su uključeni Veterinarski fakultet Sveučilišta u Zagrebu, Udruga Biom i Veleučilište u Karlovcu. Ris je teritorijalna životinja koja živi sama, mužjak na području od 200 do 400 četvornih kilometara, a ženka 100. Kako ne bi pustili mužjaka na teritoriji drugoga, stručnjaci su skenirali cijelu populaciju na gotovo 10.000 četvornih kilometara, i to pomoću fotozamki. To smo radili u suradnji sa javnim ustanovama, lovoovlaštenicima. Tu smo zapravo napravili ogroman kontakt između, znači možemo reći, ruralnih područja, zaštićenih područja i lovišta, gdje nam se priključila stvarno gomila ljudi. I zapravo svi smo zajedno profitirali na količini znanja o risu. Tu smo naravno identificirali i, tako reći, nekakvu spolnu strukturu naše populacije, tako da otprilike znamo gdje se nalaze mužjaci, gdje se nalaze ženke, znamo koje su ženke reproduktivne. Nažalost, Hrvatska se, svjedoci smo, raseljava, sve manje imate ljudi na terenu, posebno u tim ruralnim područjima, tako da danas jedino lovce nalazite u svim tim krajevima i izuzetno su bitni za sve te udruge i zaštitarske, ne samo lovačke, da se pridonese praćenju, osmatranju i, znači, i dojavljivanju podataka koji ili koliko nečeg ima. Županijski lovački savezi, ističe Sljepčević, ujedno su stručnjacima pomogli u organizaciji predavanja za lovce o tome kako prepoznati znakove prisutnosti tih predatora. Bojim se da ipak lovci drže zaštitarsku stranu najviše u Hrvatskoj. 1100 udruga, gotovo u svakom selu, naselju imate lovce koji rade, koji vode brigu o divljači ili ostalim životinskim vrstama, i zahvaljujući prvenstveno njima, Hrvatska se danas hvali sa preko 1500 medvjeda, sa preko 200 i po našim procjenama čak do 500 vukova i evo risa populacija takva kakva je, tako da veliki doprinos lovaca je prvenstveno, velim, u zaštiti
zaštiti ne samo ovih predatora, nego i ostalih životinjskih vrsta u slobodnoj prirodi. Pratit ćemo širenje njihovih gena u populaciji. To ćemo i dalje raditi, znači, i telemetrijom, i fotozamkama, i uzorkovanjem, znači neinvazivnim uzorkovanjem genetskog materijala. Tako da ćemo kroz trajanje projekta, što je 7 godina, vrlo vjerojatno uspjeti dokumentirati prihvaćanje tih gena u populaciji. Naime, ta 4 risa koliko će ih kod nas stručnjaci ukupno ispustiti su takozvani efektivni risovi koji će proširiti svoje gene nužne za gensku raznolikost. Danas u Sloveniji, Hrvatskoj te Bosni i Hercegovini ima između 80 i 100 risova, a prema genima kao da ih je samo 6. Nije važno koliko ima životinja, nego koliko su one međusobno genski različite. Ris je strogo zaštićena vrsta koja spada u porodicu mačaka i najveći je europski predstavnik felida, jel, mačaka. Krupni je predator, hrani se uglavnom, znači, krupnim pljenom, glavni pljen mu je srna, ali lovi i druge vrste životinja poput lisica, kuna, zečeva, različitih vrsta ptica. Kao predator ima važnu ulogu u kvalitetnoj selekciji populacije pljena, jer da nema grabeživaca poput risa, vuka i medvjeda, svaka bi vrsta degradirala prema konstitucijskoj slabosti. Zato ovu karizmatičnu vrstu, kao veliko bogatstvo hrvatske prirode, valja sačuvati za buduće naraštaje.